Razgovarao sam sa ministrom Slovenije Bogovićem kako i na koji način će nam oni pružiti pomoć da prebrodimo problem koji nam nastaje 1.7. zbog ulaska Hrvatske u Europsku uniju i gubljenja tržište Hrvatske. Ministar Bogović je obećao nastavak pomoći u području veterinarstva kako bi mi osigurali što prije standarde da možemo izvoziti proizvode u Europsku uniju, a isto tako smo zaključili da bi proizvođači koji privremeno izgube tržište Hrvatske mogli organizirati svoju proizvodnju u pogonima u Sloveniji, jer u Sloveniji postoji dovoljno praznih prerađivačkih kapaciteta gdje bi se proizvodnja mogla osigurati.